Vila Roza i Parcela se u biti bave na neki način s, s, sličnom, gotovo istom temom, ali na drugačiji način. E, Vila na, dakle, radi se o nekako estetici dalmatinskih e, vila, pa, apartmanskih vila, koje su ponekad, naravno i obiteljski kuća, a ponekad su apartmani, koje su, koriste dosta elemenata neo stilova, pseudo stilova i tako dalje. Kričave boje, fasada, statue lavova, balustrade bijele, PVC stolariju, tende i tako dalje. Radi se o jednoj konkretno kući, dakle koja se ne bavi nekakvim tu među odnosom više različitih recimo kuća, što nije ista stvar, je li jedna ili je ih više, a u parceli ih je se konkretno pojavljuje šest, ali se može širi dalje na praktički cijelo naselje, što se vidi u ono vizualu gdje se multipliciraju te kuće. Ali Vila Roza se više bavila, znači povezala sam estetiku svadbenih, suvremenih običaja, ceremoni, ceremonijalnog rezanja torte i u biti sam napravila u obliku te kuće tortu, pravu tortu koja je i fotografirala sam to na način da je prvo od cjelovite kuće, do toga da se prvo fino reže feta torte, onda se pomalo ide prema tome da se čupa iz toga hran, da se čupa kolač i onda se pomalo ruši. u biti sam to povezala s tim da je ta estetika, najčešće estetika divlje gradnje koja se donedavno ponekad i rušila, ali zadnjih godina se legalizira apsolutno svi primjerci divlje gradnje. Nekako mi je bilo zanimljivo povezati ruševinu torte sa ruševinom divlje gradnje i ta neka estetika e, gdje izgleda kao nekako pitoreskna ruševina gotovo jer se koriste baš ti ne elementi. I ta nekakav pseudo-arhitektonski pristup jer sam imala autoked nacrte i tu maketu i onda realizaciju te torte koja u biti nema veze s ono kao projektirano. Ali u parceli sam se više željela baviti time kako su te kuće dosta agresivne i prema krajoliku i agresivno je jedna prema drugoj. Pošto sam u Vili Rozi bila dosta ograničena kako izvesti uopće tortu u obliku takve kuće, onda nisam možda imala dovoljno prostora za nekakvu pretjerano poigravanje s estetikom i pretjerano ukrašavanje. A eto, to sam pokušala u ovom radu ići više do nekakvog više dočara tu dekorativnost takve arhitekture. Mislim da retradicionalizaciju društva obilježava upravo ta divlja gradnja, nekakav bum religio religioznosti u odnosu na arhitekturu modernizma koja je bila potpuno protiv ornamenta. Mi se da se dogodilo baš da se sad pretjeruje potpuno s ornamentom, ali naravno u toj u narodnoj arhitekturi lokalnoj. Takva arhitektura je jedan veliki problem i pogotovo pošto s obzirom da se radi o amaterskoj, vrlo često o amaterskoj gradnji, o divljoj gradnji, mislim da je tu ono što je ključno. Ali mi je zanimljivo zašto je baš divlja gradnja gotovo uvijek takve estetike. Eto, to, to, mi je, i recimo, uopće fascinantno mi je kako neko odluči kričavo žuto bojat fasadu. Meni je to, stvarno bi, voljela bih doći do odgovora konkretno zašto neko tako gradi. Nekako sam postala svjesna te teme, pošto sam iz Šibenika, često onu sad živim u Splitu, pa često putuje magistralon i onaj praktički preplavljena time i onako ne možeš ne, ne, ne vidjeti te stvari, ali mislim da ljudi o njima uglavnom Mislim da ljudi gotovo da ne primjećuju takvu arhitekturu jer im je postala ono normalna jer je ima previše. Ali tako da meni je na neki način fascinantna jer je začudna, gotovo djetinja, ne znam, događaju se ti neki gradnja privatnih dvoraca. Ne znam, jednostavno mi je postoje nešto zanimljivo u tome na neki neobičan način, ali naravno da smatram vrlo problematičnom takvu gradnju koja potpuno negira prostor u kojem se nalazi, koja je onako... E, mislim da, je, da se gradi na jedan poprilično nesvjestan način, da se kopiraju neki predlošci koji su viđeni, ne, eto, susjed susjedi tako izgradio, pa ne znam, idem ja isto tako graditi. Ono, Zanima me u biti pozadina toga, a mislim da još nisam dovoljno ono došla do nje uzroci takve gradnje. Pa to je, mislim da je to jako poprilično neistrpna tema i mislim da se može još puno radova napred na tu temu koji se ne ponavljaju doslovno istu stvar, nego se bave nekom drugim aspektom jer ne može se jednom izložbom popratiti sve. Recimo projekt na kojem sad radim, koji bi usko trebao biti realiziran, se bavi ilegalno postavljen Ponekad ilegalno postavljenim antenama na privatnim kućama koje su gotovo uvijek nedovršene fasade i, znači, i koje su kamuflirane printanim divnjakom. I mislim to mi je neka ono, totalno apsurdna priča na vrlo sličan način kao i o, s ovakvom arhitekturom i recimo tu sam mislim više posvetiti tim nedovršenim fasadama koje, s kojima se recimo nisam u ovim projektima nisam uspjela ih iskoristiti dovoljno ali mislim da to je to još jedna neistrpna tema ali opet usko povezana